Obiteljski dan Šibenske biskupije na temu očinstvo i majčinstvo dva lica roditeljskog poslanja održan je u subotu 1. travnja u Marijanskom svetištu Šibenske biskupije Vrpolju. Susret u Vrpolju na kojem se okupio velik broj obitelji započeo izlaganjem kakav roditelj želiš biti psihoterapeutkinje profesorice Maje Jakšić, suradnice obiteljskog savjetovališta Splitsko-makarske nadbiskupije. Da odgoj djece ne postoje ni recepti, ni garancije, ni savjeti, ali postoji jedan put koji vodi prema odgovornom i djelotvornom roditeljstvu, a to je ako mi posložimo svoje životne prioritete, ako se zapitamo koje su to vrijednosti koje mi biramo u svome životu. Naša djeca najviše uče promatrajući nas, tako da je odgoj svjedočanstvo vlastitog života najbolja moguća odgojna metoda. Djeca nas promatraju, djeca vide i čuju više nego što mi to mislimo i više nego što bismo mi to željeli. Naša djeca najviše upijaju ono kako mi sami živimo, a najmanje upijaju ono što mi njima govorimo, a mi najviše pažnje dajemo u taj govor riječima, odgoj riječima što mi njima govorimo, a to je njima najmanje važno. Tako da šta god mi u životu izabrali raditi, bilo da je to djelotvorno ili nedjelotvorno, mi smo našem djetetu uzor. Što god mi radili u životu, djelotvorno ili nedjelotvorno, nas naše dijete promatra i sad je pravo pitanje kako ih odgajati za životnu radost ako mi sami smo ono grintavi, gunđamo, kritiziramo, prigovaramo i kako ih odgajati za vrijednosti ako mi sami ne živimo te vrijednosti. Ne možemo mi svojoj djeci prenijeti ni vedrinu, ni optimizam, ni vjeru ako mi to sami ne živimo. Nakon predavanja uslijedilo je pokorničko bogoslužje koje je predvodio generalni vikar Šibenske biskupije monsignor Marinko Mlakić. Brojni vjernici su se ispovjedili kako bi mogli dolično ući u misno slavlje koje je predvodio šibenski biskup Tomislav Rogić. Obitelji se uči pobijediti sebičnost, misliti na drugoga i živjeti za drugoga. U obitelji se uči radost i ljepota života. Što nas, braćo i sestre, priječi da i danas tako živimo? Ojačani sakramentalnim milostima, obiteljskom molitvom, revnijim svjedočenjem svoje vjere. Vratimo se molitvi, vratimo se istinskim vrednotama i otvorenosti životu. Taj izbor imamo i to možemo učiniti usprkos svim kušnjama. Oče, majko, ne boj se moliti pred svojom djecom i sa svojom djecom. Nedjeljna sveta misa u dan Gospodnji posvećuje i blagoslivlja sav tvoj život, sav rad i sve odnose. Marija, kraljica obitelji, kako ćemo danas okruniti Gospu od okova, Gospu od Vrpolja, neka nam bude trajni putokaz vjere, nade i ljubavi, kao što je klicao poklik prije Evanđelja. Uz križ Isusov stajaše majka njegova, vjerom poduprta, nadom ojačana i ognjem ljubavi zapaljen. Zapali, Majko Nebeska, i ražari taj plamen Božje ljubavi u našim obiteljima i pokaži, povedi putem ljepše budućnosti naše kršćanske obitelji. Amen. Nakon misnog slavlja uslijedila je molitva krunice pred kipom Gospe od okova, koji je u Vrpoljačkom svetištu postavljen inicijativom umirovljenog biskupa Ante Ivasa u prosincu prošle godine. Krunicu je predvodio župnik Skradina, don Gabriel Jagarinec.
Potom je uslijedilo krunjenje Gospinog kipa. Krunu koja je od srebra izradio je poznati šibenski zlatar Lazar Čivljak, a prinijela ju je obitelj Hrvojke i Nene Bralića koja ima 8 djece. Gospu je okrunio autor kipa, akademski kipar Tomislav Šalov. Tom prigodom okupljenim vjernicima obratio se umirovljeni biskup Ante Ivas. Želimo, žarko želimo, da ovo mjesto, ovo svetište, kao i do sada, i više nego do sada, bude mjesto molitve, mjesto našega vapaja Gospi, našoj majci, da Bog, naš narod, a posebno naše obitelji, supružnike, naše očeve i majke, djecu i mlade, oslobodi strašnih okova, bukaglija, koji nam prijete okovati nas i naš narod okovima smrti. Pred izazovima budućnosti našega naroda i crkve osjećamo se odgovornim, pišu biskupi. Osjećamo se odgovorni za navještaj kršćanske vjere u svakoj prilici, za poticanje i izgradnju hrvatskoga društva na kršćanskim temeljima i vrijednostima, za cjelovit odgoj i obrazovanje u školima, za brigu o uređenju odnosa u obitelji i društvu, politici i ekonomiji naše države, da budu u skladu s etičkim načelima te naravnim, moralnim i objavljenim Božjim zakonima. Osjećamo se odgovornima za promicanje i obranu života od začeća do smrti, bez obzira na političke i ideološke prilike, bez straha od napada koji medijski, bučno i nasilno propagiraju kulturu smrti. Osjećamo se odgovorni ostati na strani istine o čovjeku i njegovu dostojanstvu, te istine o braku kao zajednici muškarca i žene. Osjećamo se odgovorni za odgoj naših mladih naraštaja u duhu kršćanske uljudbe kojom se naš narod u prošlosti ponosio i koja ga je vodila u najtežim vremenima njegova postojanja. U zahvalnosti ljudima i Bogu, u služenju istine i dobru, možemo se s Božjom pomoću nadati blagoslovljenoj budućnosti. Nakon krunjenja Gospe predstavljena je i obiteljska zajednica iz Vodica. Više o zajednici kazali su Teja i Marko Juričev-Martinčev. Imamo ukupno oko 15 obitelji sa 3 puta više toliko djece. Djecu nam čuvaju animatori, a recimo naša druženja su koncipirana. Prvo smo obrađivali teme, su bile predavanja preko mozaika obiteljskih prava. I to smo znači dobivali od biskupa i od Don Roka smo dobivali ta predavanja, pa smo to sami spremali i tako za sve ostale članove pripremali. A sada kada smo to završili, cijela taj, ne znam, bilo je 15 predavanja, sad kad smo to završili, sada smo prešli na teologiju tijela, to nam držu naša dva vjeroučitelja, tako da nam iz te strane mogu malo pojašnjavati. I eto, još nismo završili teologiju tijela, ali družimo se. Ide. Kako je praktično živjeti obiteljski život? Je li teško biti roditelj danas? Pa to po meni malo, možda čak mi svi previše naglašavamo nekako zadnje vrijeme da je danas teško. Uvijek je bilo teško, stvar je osobne odluke svakoga od nas, a onda i svaki dan u molitvi Bogu se otvarati i onda Bog sve rješava. I u odnosu prvo između muža i žene, a to onda ide dalje i na odgoj djece i u poslu i u prijateljskom u životu, tako da evo, na kraju se sve svodi na svakodnevnu zajedničku ponajviše molitvu što se tiče obitelji. Bez zajedničke molitve muža i žene teško, ali eto, s Božom pomoći uvijek lako. Uslijedila su i svjedočanstva očeva o obiteljskom i bračnom životu. Svjedočio je Hrvoje Lapić, otac 4 djece. Biti otac to je nešto prelijepo, to je prekrasno, veliki milosni dar Boži. Ponekad je malo teško, teško je u smislu evo, biti djeci nekako živi svjedok vjere, a i tu je svakodnevica gdje smo nekad i umorni od posla, treba ostati i blag i krotak i smiren. Evo, teško je to ponekad, međutim, evo, uz Božju pomoć sve se može. Koliko u roditeljstvu i braku pomaže vjera? Pa meni pomaže jako puno. Ja jednostavno bez vjere i pouzdanja u Gospodina ne znam kako bi jedan dan izgurao, nešto se kaže. Nekakav vjerski život u obitelji, kako izgleda? Pa evo, trudimo svakodnevno zajedno moliti, naravno to je s djecom
prvo nekako osnovne molitve, znači dok su mali znak križa ili nekakve sredovite molitvice Anđele Čuvaru. A evo nastojimo, supruga i ja, pomoliti se s njima prije spavanja, često ih blagoslivljati, evo na što nas i Papa Franjo poziva u svojim enciklikama o milosrđu, da roditelji često blagoslivljaju svoju djecu. Evo, današnja obitelj je u krizi, što je po vama razlog, zbog čega je obitelj u krizi, zbog čega ljudi se teško odlučuju na jedan kvalitetan obiteljski život? A mislim da je tu više razloga. Prvo, tempo života danas je takav kakav je, ubrzan. Drugo, mislim da tu ima puno straha. Roditelji često puta, recimo kad razgovarate s ljudima, puno ljudi se nekako boji imati više djece, a možda i zbog toga boje se čega će se sve trebati odreći. Međutim, evo, ja nekako smatram da šta više čovjek se sebi nekako žrtvuje, bude još ispunjeniji. Jer šta se više daješ, onda i više ljubavi čovjek primi. Ja. Biskupijski povjerenik za pastoral braka i obitelji don Roko Glasnović zadovoljan je održanim obiteljskim danom. Marija, sveta obitelj Marije, Josipa i Isusa je uzor svakoj obitelji. Oni žive svoj život kao svaka druga obitelj. Znamo da je Isus i u djetinjstvu morao i seliti i bježati pred različitim izazovima i progonstvu. A Marija kao ona koja sluša i prati Božji glas, Božju volju prepoznaje, odgaja sa onom pravom majčinskom ljubavlju i Marija i Josip svoje dijete, svoga Isusa. Evo, kako gledate na pastoral obitelji u našoj biskupiji? Kakvi su planovi za budućnost nakon ovog susreta? Pastoral obitelji u našoj biskupiji ima veliku perspektivu ako se svi potrudimo, znači na svim razinama, da sve osobe, evo, zadužene i za pastoral, ali i za svako drugo djelovanje crkve mora biti u službi čovjeka. Čovjek je put crkve, onda obitelj je put crkve i svi mi smo onda pozvani učiniti sve što možemo za tu obitelj kroz različite programe, predavanja, savjetovališta, različite obiteljske bračne zajednice koja se okuplja, hrani kako duhovno, tako s Kristom, tako i raste u onoj kompetentnosti i svemu onome što spada na jednu obitelj da odgovori potrebama i izazovima današnjeg društva od odgoja do obogaćivanja obiteljskog. Obiteljski dan Šibenske biskupije završio je molitvom za obitelj i blagoslovom biskupa Tomislava Rogića.